Davno, vladar Tiranin je vladao jednim mjestom. Naredio je ljudima da mu se klanjaju. Imao je jednog sihirbaza koji je bio star, pa je sihirbaz rekao vladaru, ostario sam, daj mi nekog momčića pa da ga podučim sihru. Pa mu je poslao momka kojeg će podučiti. Ali je Allah htio dobro ovom momku, jer je na putu kojim je išao kod sihirbaza nalazio pobožnjaka koji je obožavao Allaha pa je mladić boraju kod njega, slušao njegove riječi koje su mu se svidjele. Dok je mladić jednog dana išao, kad naiđe na ogromnu životinju koja je spriječila ljude, pa je rekao, danas ću vidjeti da li je bolji sihirbaz ili pobožnjak. Uzeo je kamen i rekao, Allahu, ako ti je ono na čemu je pobožnjak draže od onoga na čemu je sihirbaz, ubio ovu životinju da ljudi idu na miru. Pa je bacio kamen i ona je umrla pa su ljudi prošli. Došao je kod pobožnjaka i to mu ispričao, pa mu je pobožnjak rekao, Sinčiću, ti si danas bolji od mene i bit ćeš iskušan, pa ako te iskušao, nemoj mi ne reći za mene. Od keramata ovog mladića je bio da je liječio bolesne, pa jedan od prijatelja vladara, koji je bio slijep, čuo za to. Donio mu je dosta poklona i rekao, ako me izliječiš, sve je ovo tvoje. Mladić je rekao, ja nikog ne liječim, Allah je onaj koji liječi. Ako povjerujuš u Allaha, dovit ću da te izliječi. Pa je slijepac povjerovao i bio je izliječen. Kada se vratio u blizinu vladara, pitao ga je komu je vratio vid. Reče, moj gospodar. Zati gospodara mimo mene imaš, reče vladar. Reče mu čovjek, i moj i tvoj gospodar je Allah. Zatim ga je vladar mučio, dok mu nije rekao za mladića. Pa su ga doveli pred kralja, Reče mu vladar, momče, tvoj sihr je toliko napredan da liječiš bolesne i svašta još možeš. Pa je mladić rekao, ja nikog ne liječim, nego Allah liječi. Pa ga je mučio dok mu nije rekao za pobožnjaka. Pa su onda doveli pobožnjaka. Naredili smo da napusti svoju vjeru, što je on odbio. Zatom su iznijeli žagu koju smo stavili na glavu i prerezali ga popola. Pa su doveli prijatelja vladara i naredili mu da napusti vjeru, pa je on odbio pa su i njega prerezali popola kao i pobožnjaka. Pa su doveli mladića i naredili mu da napusti svoju vjeru, što je on odbio. Vladar je naredio da ga odvedu na liticu, a ako ne napusti svoju vjeru, da ga sa nje bace. Pa je mladić dovio, Allahu sačuvaj me od njih čime hoćeš. Pa je se brdo potreslo ispod njih gdje su svi popadali. A mladić se sam vratio do vladara, pa je vladar naredio da ga odvedu na pučinu, ako ne napusti svoju vjeru da ga bace u more. Pa je mladić dovio, Allahu sačuvaj me od njih čime hoćeš. Pa je se brod prevrnuo i svi su se utopili. Mladić je opet došao do vladara i rekao mu, nećeš me moći ubiti sve dok ne uradiš ono što ti ja kažem. Šta da uradim, reče vladar. Sakupi sve ljude na jednom mjestu, razapni me na drvo, zatim uzmi jednu od mojih strijela pusti je iz luka govoreći sa imenom Allaha, gospodara mladića. Ako to uradiš, ubit ćeš me. Pa je vladar odapeo strijelu na njega govoreći sa imenom Allaha, gospodara mladića, pa je mladić umro. Pa je narod povikao, vjerujemo u gospodara mladića, vjerujemo u gospodara mladića. Tada je rečeno vladaru, desilo je se ono čega si se bojao, ljudi su povjerovali. Pa je naredio da se prokopaju kanali na ulazima puteva i onda da se u njima potpali vatra. Rekao je, ko ne napusti svoju vjeru, bacite ga unutra, tako su ju uradili. Sve dok nije došao red na jednu ženu vjernicu, koja je držala malo djeta sa sobom, pa je poklekla da uđe u vatru. Onda je djete progovorio i rekao, majko ustraj, ti si na istini. To su vlasnici kanala o kojima nam Allah uzvišeni govori u suri ruč, Kaže Allah, Prokleti neka su oni koji su rovove iskopali i vatrom i gorivo ih napunili, kada su oko nje sjedili i bili svjedoci onoga što su vjernicima radili. A svetili su im se samo zato što su Allaha silnog i hvale dostano vjerovali, čija je vlast i na nebesima i na zemlji, a Allah je svemu svjedok.